Većina se ljudi slaže kako je Zagrebu i Hrvatskoj potreban jedan kvalitetan reprezentativni stadion koji će zadovoljavati sve kriterije, ali cijeli projekt već godinama ostaje samo na željama. Završeni su brojni arhitektonski natječaji na kojima su objavljena idejna rješenja i makete, ali nikada se nije krenulo u realizaciju. Smjenjivale su se vlasti, a stadion i dalje ostao nedovršen, te iz dana u dan u sve gorem stanju. Prije par mjeseci izgledalo je kako će se pitanje stadiona konačno početi rješavati kada je gradonačelnik Bandić najavio referendum na kojem bi građani trebali odlučivati o budućnosti gradskog stadiona. Referendumsko pitanje glasilo bi otprilike ovako: želite li obnovu Maksimirskog stadiona ili gradnju novog na Kajzerici? Ali spomenuti referendum, koji je trebao biti održan ovoga ljeta, još nije raspisan. Zbog čega se ovoliko dugo odugovlači s ovim pitanjem? Moram reći da mi još i za Maksimirski stadion nismo završili pregovore sa Alpinom. Samo mogu reći da što duže čekamo da je za grad povoljnije, da još malo pričekamo, jer i Alpine nam daje i neke nove podatke, neke nove okolnosti, tako da mislim da je vrijedno još malo pričekati. Zamjenica gradonačelnika i ovom je prilikom istaknula kako će o sudbini stadiona na kraju ipak odlučivati građani na referendumu. Moramo dati građanima mogućnost da oni sudjeluju u toj odluci. Dakle, prva je da li žele lokaciju starog Maksimirskog stadiona ili Kajzerice, i druga je usporedive neke cijene koliko bi koštao stadion na lokaciji Maksimira, koliko na Kajzerici. Razgovarali smo i s udrugom navijača Dinama, čije vodstvo i dalje čvrsto stoji pri svom stavu da se Dinamo ne smije seliti iz Maksimira. Protive se raspisivanju najavljenog referenduma. Pa to je sveto mjesto, to se zna da je to Dinamo. Tu je počela i borba za neovisnost države Hrvatske. Evo, tu je spomenik ljudima koji su dali živote za državu Hrvatsku, i to je jednostavno nedopustivo da se Maksimir miče odavde, da se Dinamo makne iz Maksimira. Pa to je pitanje politike, samo referendum ne dolazi u nikakav obzir. Što se udruge navijača tiče, ne može tu neko odlučivati gdje će Dinamo biti, gdje će stadion biti općenito Dinama. Jednostavno, to su samo politička previranja, znači politika traži, grad traži, općenito gospodin Bandić vjerojatno ili njemu slični, traži samo političke poene za lokalne izbore. Rušenje ne dolazi u obzir, jer to je samo pitanje građevinske mafije u gradu Zagrebu koja ima svoje interese ovdje. Znači, ako ima novaca za novi stadion na Kajzerici, ima novaca i za rekonstrukciju Maksimirskog stadiona. S obzirom da ova sapunica traje već gotovo 10 godina, teško je predvidjeti kada će se pitanje gradskog stadiona riješiti. Zar zaista moramo čekati da Zagreb dobije organizaciju nekog većeg prvenstva da krenemo s gradnjom i obnovom sportskih borilišta?